što to zapravo znači, što se događalo i kako je kompanija preživjela, tako da je zapravo svoje, recimo tako, tržišno atraktivne članice prodavala. I tako je namicala ovaj minus na kapitalu koji je težio praktički 2014. godine ka nuli. Prodaja kompanija je trajala do, kažem, trenutka kada više zapravo se na taj nije način moglo financirati, i tada je krenulo priča sa zapravo zaduženjem kod banaka. Što je rađeno tim financiranjem, zapravo su pokrivani većinu vremena gubici društava ili programa pojedini koji su stalno radili nekakve gubitke, i zapravo taj proces kao takav nije mogao trajati u nedogled. Ono što je obilježavalo kompaniju u nekakvom razdoblju 2010. 2013. je projekt isporuke borbenog oklopnog vozila za Ministarstvo obrane, i to je bio veliki projekt, i tu su se dosegli 2012. godine rekordni prihodi preko milijardu kuna, ali čak i te najbolje godine ostvaren je gubitak od 6 milijuna kuna u poslovanju. Grupaciju je generalno obilježavalo u tom razdoblju zastarilost proizvodne tehnologije, zatim kontinuitet negativnog poslovanja pojedinih dijelova grupacije, nedostatak vlastitog kapitala i loša kadrovska struktura ili kadrovska struktura koja nije bila pravovremeno prilagođavana perspektivi kompanije. 2014. godine, kad se zapravo dotaknulo nekako dno, krenulo se u proces restrukturiranja koji, evo, mogu reći, ove godine završava, trajao je duže nego što je to bilo predviđeno iz objektivnih i subjektivnih razloga, ali je donio pokazatelje i promjene koje se odlikuju, evo, u narednih par slajdova. Dakle, ukupni prihodi u tom razdoblju od bazne te 13. do ove 17. odnosno dijela 18. godine su se zapravo na neki način stabilizirali na nekakvih 600-tinjak milijuna kuna, dok je nekakav neslavni rekord doživljen 2014. kad su otišli ispod 400 milijuna kuna prihodi, a 2013. je zapravo i rezultat poslovanja rekordno bio negativan sa 125 milijuna kuna gubitka. Kad pogledate zapravo strukturu prihoda koja je danas za ovih prvih 6 mjeseci, vidi se ogromna promjena koja se dogodila u kompaniji zapravo u smislu preorijentiranja kompanije sa ovisnosti o investicijskom ciklusu u državi i investicijama države, znači pojedinim narudžbama. To se većinom odnosilo na Ministarstvo obrane i HŽ Cargo kao glavnog kupca vagona, i situacije gdje su zapravo 2013. godine prihodi od izvoza bili 6% i iznosili u apsolutnom broju oko 50 milijuna kuna, do evo 2017. kad su ti prihodi preko 50% i 300 milijuna kuna, i onda evo nastavljamo na ovu godinu 2018. kad oni bilježe u pola godine još 52% rasta prihodi od izvoza. Oni su sad na nekakvih 57% naših prihoda, kažem, a bili su ne tako davno 6%. Ono što je još odrađeno je zanavljanje cijelog strojnog parka kreditom HBOR-a u razdoblju 2013. 2015. godina, gdje je ta tema apsolvirana. Napušteni su neprofitabilni programi, odnosno dio. Jedan dio još postoji koji treba riješiti, i došlo je do kapitalnog osnaženja u dvije dokapitalizacije od oko 138 milijuna kuna, međutim, u tijeku restrukturiranja je bilo isto značajnih gubitaka, tako da nivo kapitala ni dan danas nije zadovoljavajući. Evo vidite, ovo je kretanje trenda izvoza kroz godine, kretanje EBITE, ona je zapravo došla od 2013. godine kad je bila na minusu od 16%, a to vam je bilo 100 milijuna kuna, značilo tada tih 16% minusa, do ove godine, pola godine o kojem sad razgovaramo, sa 7% dobiti, odnosno 20 milijuna pozitivnog rezultata. Isto tako, neto rezultat, nažalost, evo vidite da je on i dalje ispod nule, ali u prvoj polovici ove godine je došao i neto rezultat na plus od 5 milijuna kuna, na što smo posebno ponosni. Od minusa od 125 u polovici godine plus od 5 milijuna.
što je još ostalo za odraditi i što još priječi daljnji razvoj i ekspanziju Đuro Đaković grupe? Dvije su stvari. Prva stvar je industrijska rješenja. Ovdje vidite zapravo pregled rezultata poslovanja EBITE i neto dobiti po kompanijama, pa evo vidjet ćete ovaj jedini koji ide od nule prema dolje, jel, su industrijska rješenja. Znači, jedina kompanija koja ima i negativnu EBITU i negativan neto rezultat ostvarila je u ovih 6 mjeseci minus od 10 milijuna kuna. Ako uzmete da smo konsolidirano ukupno zaradili 5 milijuna kuna, jasno je da je moguće da te kompanije nije bilo, da bi bila neto dobit od 15 milijuna kuna, što je stvarno bio izvrstan rezultat. Što smo ovdje napravili ovih pola godine u kompaniji? Znači, osnažili smo kapitalno, unijeli smo oko 170 milijuna kuna potraživanja matice u njihov kapital, što će ujedno ih i rasteretiti iz financijskih rashoda. Proveli smo zbrinjavanje jer smo imali kompaniju koja je prije spojena od tri, imala je jednostavno režiju koja je bila koncipirana na bazi tri kompanije. Zatim smo dio proizvodnje zbog sinergijskih efekata preselili u Đuro Đaković specijalno vozila i to se već sad pokazuje kao dobar potez. I još smo proveli sistematizaciju, organizaciju i podjelu novih ugovora o radu sa jasnim ovlastima zaposlenicima. To sve skupa dovešće, ništa nije vidljivo još u ovim izvješćima za pola godine, zato što efekti će tek doći, otkazni rokovi teku i neke stvari su dogodile u 6. mjesecu. Tako da možemo reći da smo riješili više od pola gubitaka u toj kompaniji, ali nije riješeno sve i dalje je ona gubitaš i pred njom predstoje dva scenarija. Jedan je, mi smo oglasili prodaju dijela kompanije, odnosno proizvodnje teških komponenata, koja je zapravo generator tih gubitaka, ili će doći do prodaje, dakle hale i strojeva u njoj, jel, vezano s tim vjerojatnim prelaskom radnika negdje dalje, kod nekog drugog poslodavca, ili ćemo morati nastaviti proces restrukturiranja i težiti ka smanjenju tih gubitaka ka minimalno moguće. Jel. Što je još... Evo, to je u principu tema industrijskih rješenja, tako bi ju nazvao uteg trenutno za daljnji razvoj grupacije koja traži svoje rješenje koje će se dogoditi u ovoj godini. Druga tema je problem radnog kapitala, dakle, koje radi se o situaciji gdje mi jednostavno rečeno imamo dospjelih obaveza, odnosno nužno je provoditi i dalje promjenu strukture izvora sredstava u pasivi na način da zamijenimo kratkoročne obaveze sa dugoročnima, jel, pojednostavljeno imamo neplaćenih dugova. Ono kad ne plaćate na vrijeme, to vam povlači u principu tri stvari. Dobavljači koji vam i žele isporučivati robu naplaćuju nekakvu premiju rizika za svoje potraživanje, jel, koje upitna nekakva naplata, a to rade u obliku povećanja cijena. Onda imate situaciju da vam banke naplaćuju zapravo skupe kredite i to da nemate pravovremeno određivanje projekata, pa vam i troškovi na projektima rastu, a s time i probijate rokove, pa dolazite i u temu penala. Ovdje je napravljen značajan napredak od prošle godine u 6. mjesecu do sada. Minus na radnom kapitalu je bio 88 miliona, sada je 33, ali stanje još nije zadovoljavajuće, s tim da smo mi ovaj završni korak u tome, evo, smatramo, pripremili do kraja i očekujemo u ovom trećem kvartalu da to bude provedeno. Kad provedemo te dvije stvari, a to je ono što smo govorili i početkom godine kad smo mi krenuli, ova kompanija će onda biti profitabilna i atraktivna investitoru. Jel? Trenutno traženje bilo kakvog investitora bez ova dva problema riješena ne može dovesti do nalaska investitora, odnosno do povećanja kapitala, koji je zapravo dugoročno jedino rješenje za kompaniju.